nama danas evo i naš nadbiskup monsignor Devčić, koji evo od prvoga dana podupire ovaj projekt i otvorena srca sudjeluje u njemu i evo, zahvaljam se njemu, bez njega i potpore naše skupije sigurno bi ta priča išla teže. Naravno, tu je i županija i vjerujem evo da će vam boravak u Rijeci biti ugodan, da ćete vidjeti i upoznat neke nove stvari. Vidjet ćete ako se prošećete kroz Rijeku da je puno toga su gradilišta, na puno mjesta se kopa, radi, pripremamo se za iduću godinu. Iduću godinu će Rijeka biti europska predstavnica kulture i puno toga što se danas dešava i radi je upravo u kontekstu toga da to sve dovršimo negdje do trećeg mjeseca iduće godine, kako bi mogli predstaviti naš grad na najbolji mogući način. U tom kontekstu smo vam eto i pripremili neke poklone koji su vezani upravo za iduću godinu, odnosno za godinu u kojoj će Rijeka kao prvi hrvatski grad uopće biti europska predstavnica kulture, što je za nas naravno velika čast, ali isto vrijeme i velika obveza. Kako ste i